Idemo na sljedeće poglavlje. Sljedeće poglavlje je vezano uz digitalnu transformaciju. I koristit ću dosta materijala ovdje koje koristim na svojim predavanjima u digitalnim transformacija u poslovnim školama. Postoji 5 domena digitalne transformacije. Prva domena su kupci. Druga domena je konkurencija, podaci, inovacije i vrijednost. I sad ću vam predstaviti u par kratkih crta svaku tu domenu. Kupci u digitalnim transformacijama su one osobe, oni ljudi kojima je život se promijenio sa dolaskom tehnologije. S obzirom na tu tehnologiju, oni su se počeli potpuno različito ponašati, imaju drukčije navike i traže drukčije stvari koje mi kao brendovi, kao proizvođači, kao prodavači moramo primijeniti. Specijalno se to desilo za vrijeme COVID-a, kada su određene platforme, specijalno digitalne prodaje, se pojavile i ostvarile svoje velike vrijednosti i napredak. Ono što je također interesantno je da se taj prodajni put, customer journey, purchase journey, jako promijenio. Jer postoje sad te različite točke u tim njihovom prodajnom putu koje treba razmatrati, promatrati i popravljati u odnosu na očekivanja kupca. Druga domena koju sam napomenuo je sama konkurencija. Tu domenu karakteriziraju platforme. I svi vjerojatno znamo jako puno platformi koje koristimo u svakodnevnom životu. Ja ću nabrojati neke, recimo socijalne, društvene mreže platforme, kao Facebook, kao Instagram, kao LinkedIn, platforme za rekrutiranje kadrova, poslovne platforme kao što je LinkedIn, platforme za igranje kao što je PlayStation, na primjer, platforme za kupovanje turističkih kapaciteta, smještaja, kao što je Booking.com, kao što je Airbnb i tako dalje. Znači, te platforme su ono što su najviše doprinijele da kroz te odnose i kroz te strane koje se ovdje sreću u platformama, a za platformu je potrebno imati minimalno 2 strane, nekoga ko nešto kupuje i nekoga ko nešto prodaje, su počele povećavati konkurentnost. Zato ispadaju u ovu domenu konkurencije. Što to znači? To znači da, na primjeru platforme kao što je Amazon, možete shvatiti da određeni proizvod možete kupiti od više ponuđača. I oni su prisiljeni za iste kupce biti konkurentni. Što više imate ponuđača, to ćete imati veću konkurentnost. Što imate veću konkurentnost, to ćete imati više kupaca. Što imate više kupaca, to je veći trafik, znači ponovo to generira više oni koji će se želiti takmičiti i konkurirati u toj nekoj platformi i to je takozvani network efekt, znači koji se kreće jedno s drugim prema gore. Ko ostvari i napravi taj network efekt, biti će uspješan sa svojom platformom. Konkurencija se također definira i na način da imate takozvanu asimetričnu konkurenciju. Prije smo svi, kada smo kupovali vozila, znali da su konkurenti Volkswagen, Renault, Ford, Opel. Međutim, danas možete primijetiti da u toj konkurenciji mobilnosti se javljaju neki drugi ponuđači. Danas je konkurencija ne samo od onih koji proizvode vozila, nego vidite da se dešava da vozila nude i određene druge firme, tipa Huawei, Xiaomi, imate Waymo od Googlea koji nudi autonomnu vožnju, na primjer u San Francisku kroz svoja vozila. To su sve konkurenti samim prodavačima vozila. Takva slična konkurencija koja je asimetrično nazvana je, na primjer, i knjige i Kindle. Znači, shvaćate da je digitalna tehnologija jednostavno u nekim slučajevima mijenja čitanje knjiga papirnatih i prebacuje ih u neko digitalno okruženje. To je vezano uz same konkurencije.
Podaci su danas trenutno najveća vrijednost koju korporacija može imati. Oni koji imaju podatke i koji znaju kako s tim podacima raspolagati, upravljaju sa svojom firmom, upravljaju sa svojom prodajom, upravo kroz donošenje odluka i specijalno ako govorimo o nekoj komunikaciji, sa komunikacijom sa ljudima. Jer znaju što se dešava, znaju što kupci žele, koje stranice posjećuju, na koji način ostvaruju sebe kroz digitalni prostor. I mislim da je to najveća vrijednost upravo podataka. Za razliku kako su podaci prije funkcionirali, a tada smo imali podatke koji su bili strukturirani, zamislite si neku tablicu, pa u toj tablici imate neke kolone i neke redove, to je sad neki strukturirani podaci. Danas većina podataka su nestrukturirani, stručno to se zove big data. Alati koje danas imamo omogućavaju i da ti nestrukturirani podaci mogu biti obrađeni, da i njih možemo donositi određene zaključke. Tako da u tim velikim modelima koje te velike korporacije imaju, koje obrađuju podatke, imate podatke koji su brojevni sa brojevima, imate podatke koji su tekstovni, imate podatke koje dobijate iz socijalnih medija, imate podatke koje dobijate iz filmova, iz videozapisa. Znači različiti su načini na koji način firme koje se bave podacima to prikupljaju i onda kao nestrukturirane podatke ih obrađuju u svrhu, znači, benefita za korporaciju koja to koristi. Razvoj umjetne inteligencije doprinosi jako, znači, i upravo analizi, obradi tih podataka i onda postavljanju operacija koje proizlaze iz zaključaka koje dolaze kroz, znači, razumijevanje tih podataka. Inovacije o kojima ću govoriti u sljedećem poglavlju su također obilježavaju tu digitalnu transformaciju i to su jedna domena i tu se sad stvari bitno mijenjaju jer te inovacije u digitalnom dobu su puno jednostavnije, puno brže, puno jeftinije i tu se koristimo određenim modelima, eksperimentima kako bismo mogli ubrzati te inovacije i ubrzati same razvoje svojih proizvoda. Treba napomenuti da određeni brendovi, određene korporacije nikad ne postavljaju svoje proizvode kao završne varijante, pa tako, na primjer, Gmail vam je uvijek bio beta verzija. Nikad se to neće promijeniti jer oni konstantno ispituju i razvijaju taj proizvod dalje. WhatsApp ili bilo šta što koristite svakodnevno je uglavnom u toj nekoj beta fazi i ne žele to završiti jer iteracije i taj eksperimentalno inovacijski proces nikad nestaje u dobrim korporacijama. Vrijednosti koje se mijenjaju za kupca su bitan također domena digitalne transformacije i kako se te vrijednosti mogu mijenjati ću objasniti na primjeru glazbene industrije. Mislim da dosta ima onih koji su zainteresirani za glazbenu industriju i mogu to jednostavno razumjeti, pa ću vam objasniti na jednom primjeru. Znači, glazba je ono što mi slušamo. To je konačan i završni proizvod koji mi svi želimo apsorbirati. U početku, kada su ljudi slušali glazbu, ta glazba je mogla biti od nekoga ko je tu glazbu svirao, pjevao. To je bio neki prvi oblik kako su ljudi konzumirali tu glazbu. Nakon toga su se pojavile gramofonske ploče, gramofoni. To je bilo puno jednostavnije, znači više niste morali imati pjevače i svirače, nego ste to mogli slušati preko gramofonske ploče. I velika industrija se oko toga razvila. Nakon toga nova vrijednost koja se pojavila nakon gramofonskih ploča je bio, na primjer, kazetofon. Sad se sve to skupa moglo smjestiti na jedan puno manji medij, mogli smo imati taj neki uređaj kazetofon koji smo mogli nositi sa sobom. Sad shvaćate kako se te vrijednosti mijenjaju, znači manji format medija možete nositi sa sobom. Što se dalje desilo? Walkman se desio, Sony, znači još se smanjio taj uređaj, mogli ste imati slušalice, ljudi su počeli kupovati Walkmane u tom periodu. Nakon toga nova vrijednost je format zapisa. Format zapisa koji se pojavio MP3, manji diskmeni, znači vi ste mogli puno više toga staviti na medij, kvaliteta je bila bolja, nova vrijednost se pojavila. I kako sad se ja pomičem, tako mi možete zamisliti da one gramofonske ploče iz prošlosti su počele nestajati, a neke druge stvari su se počele vezati kao vrijednost koje mi donosimo kupcima za isti proizvod koji je slušanje glazbe. Vrlo kratko dalje, iPodi,
u kojima se mogla downloadati muzika u vrlo malom uređaju i danas kako slušamo glazbu, slušamo vrlo vjerojatno ili neki Spotify ili neki drugi medij na svom telefonu i nosimo ga uvijek sa sobom. Sve ovaj telefon danas je u principu doveo do toga da sve ono prije je došlo na ili je nestalo ili je u nekom malom obliku, a to je ta vrijednost. Znači, to je ta vrijednost koja se mijenja i koju treba razumjeti, što u stvari kupce vodi prema tome da određeni proizvod ili uslugu kupuju od vas ili ne. To mi je bilo bitno za ispričati u ovom prvom dijelu. Puno više o tome govorim na svojim predavanjima, ulazim u detalje po ovim određenim domenama i tu se stvari onda razrađuju i kroz određene radionice mislim da dolazimo do puno više saznanja o tim domenama digitalne transformacije. Jako bitna druga stvar koju vam želim napomenuti je sami stupovi digitalne transformacije. I u tim stupovima imate određene stvari. Imate ljude, imate procese i imate tehnologiju. U određenim situacijama sam primijetio da lideri u određenim korporacijama jako puno polažu stvari na samu tehnologiju. I onda ta cijela priča ide na način da oni kažu želim promijeniti i napraviti novu web stranicu ili im želim neki novi CRM, dajte vi u IT-u to sve skupa promijenite. Ali to u stvari nije dobar put. Dobar put je da vi razmišljate na koji način da svoje poslovne procese prilagodite, usavršite i napravite ih bolji. Razmišljajte o poslovnim procesima. Razmišljajte o načinima koji vam ljudi trebaju. Kako će ljudi reagirati na to? To treba testirati. Ponekad je bolje i jednostavnije testirati nešto sa Excel tablicom ili sa običnim jednom tablicom i onda nakon što ste shvatili kako to bolje može funkcionirati u nekom digitalnom okruženju, treba zahtijevati od vašeg IT tima da to sve skupa objedini i izvrši taj zadatak poslovni kroz neku tehnologiju. Ono što je dimenzija koja obuhvaća te tri različita stupa poslovne transformacije je sama kultura firme. I ta kultura firme će doprinijeti tome da se te stvari dese ili ne dese. Ili se dese brže ili se dese sporije. Ukoliko sama kultura firme ne pomaže i ne vodi u tom smjeru, može se desiti da se firma na neki način i nestane. Jer to mislim da je jednostavno bitna stvar za napomenuti u ovom trenutku. Idemo na praktični dio. 2011. godina, ja se selim iz Hrvatske u Njemačku, u Rieselheim, u globalnu centralu Opela i tamo uzimam poziciju heada, znači šefa za digital i CRM operacije. Vrlo interesantna pozicija, zahtjevna pozicija. Vjerojatno se sad pitate kako ti kao neki direktor na tržištu koji se bavio dilerima, prodavao aute, sad najedanput odlaziš u Rieselheim i postaješ neki šef za neku digitalnu tehnologiju. Pa to je vrlo interesantna priča i ja mislim da je to upravo bit digitalne transformacije. Moj šef je već tada shvatio moju sklonost prema digitalnoj tehnologiji i ako se sjećate iz prethodnog poglavlja, mi smo već započeli raditi na transformaciji dilera u Hrvatskoj putem CRM-a koji smo tada već počeli uvoditi. To je bio neki prvi impuls u kojem sam ja počeo raditi i kojima sam pokazao da imam interes i da mogu se prilagoditi jednoj takvoj promjeni. Međutim, ono što je bilo puno bitnije je da je ta transformacija se trebala desiti na različitim tržištima. Ja kao direktor za tržište Hrvatske, Slovenije i Bosne sam bio u vrlo čestom kontaktu sa svojim kolegama, drugim direktorima drugih tržišta. Problem same transformacije je upravo taj change management. Change management možete ostvariti u situacijama ukoliko čelni ljudi shvate potrebnom za promjenom. I onda počnu raditi na tome. Počnu raditi na tome na promjeni opisa radnih mjesta, na novim ljudima, na izobrazbi ljudi, da mogu primijeniti te nove tehnologije kako bi posao efikasan. Ja sam počeo ići, hodati, letiti po drugim uredima u Europi. Više kada se razgovaralo o digitalnoj transformaciji, više nije na te razgovore odlazio neki IT stručnjak koji razgovara sa svojim IT stručnjakom u toj poslovnici Opela negdje dalje u Europi, u Francuskoj, Njemačkoj ili bilo gdje dalje, nego sam ja razgovarao na nivou direktora. I onda, ukoliko bih mu ja uspio objasniti sve te
prednosti korištenja tehnologija mi smo mogli osigurati da se ta tehnologija i primijeni. U isto vrijeme, paralelno, smo organizirali nešto slično kao što smo imali u Hrvatskom, samo na nekom drugom, višem nivou. Sjećate se, zbog Hrvatske sam spominjao da smo imali marketinške odbore. Ovdje se isto pojavio odbor dilera na evropskom nivou, tako da smo imali predstavnike Engleske, predstavnike Italije, Njemačke, Francuske, Španjolske, o kojima smo diskutirali o takvim stvarima. I razgovarali smo o svim tim strategijama koje ćemo napraviti da također osiguramo transformaciju ne samo u centrali Opela, nego i kod dilera po različitim tržištima u Europi. Ideja koja se javila u to vrijeme je da jednostavno obnovimo i da pojačamo prisutnost dilera po pitanju njihovih web stranica. To je bilo to vrijeme. Tada nisu postojale neke zajedničke web stranice, nešto što je bilo kreirano po nekom corporate identity, znači identitetu stilskom određene korporacije, u to vrijeme za mene Opela, i mi smo se dogovorili da želimo to sve skupa napraviti. Ja sam tada iskoristio tu mogućnost da smo bili na neki način sinonim prije u Hrvatskoj za razvoje, za inovacije, pozvao cijelu grupu ljudi i napravio sam radionicu za razvoj takvih stranica, digitalnih salona za trgovce, za dilere u Hrvatskoj, u Zagrebu. Wow, pa ovo je fantastično iznenađenje. Ovo kao da je stvoreno za mene. Samo jedan klik, bilo kada i bilo gdje. I to sve brzo, jednostavno i lako. Počnimo s rabljenim vozilima. I kroz tu radionicu i skupom svih tih ljudi koji su došli kod nas, i bilo je tu i tehnologije, proizvođača tehnologije i znači tih predstavnika dilera i predstavnika centralnog ureda, mi smo se razgovarali i napravili smo jedan plan od 15 točaka kako mi to želimo sve skupa napraviti. To su bile vrlo interesantni i dobri prijedlozi, a sama strategija je bila bazirana na 3 točke. Znači, napraviti nešto u skladu sa normama Opela, napraviti i omogućiti da se integriraju određeni drugi sustavi koji će omogućiti automatizaciju protoka podataka, i treća stvar koja je bila jako bitna je bila osigurati za sve to skupa trafik, promet po tim web stranicama. Znači, to su bile vrlo jasno, opet Mickey Mouse slide u 3 točke kako smo definirali tu strategiju koja bi trebala, kažem, pokrenuti stvari i promijeniti tijek stvari da se to isto isproizvede. Znači, ta vizija da se pretvori u cilj kroz jedno vođenje, jedan governance takvog projekta. Evo, moram reći da sam stvarno ponosan, dosta je tih i hrvatskih i regionalnih firmi sudjelovalo u tom razvoju, znači mi smo koristili tu određene dobavljače IT usluga, mi smo uspjeli to sve skupa integrirati, uspjeli smo lansirati prvenstveno taj prvi proizvod u Hrvatskoj i onda smo ga širili dalje po Europi. Nakon toga, u roku 2 godine, gotovo većina svih tržišta je preuzela takav proizvod, jer bilo je bitno, znači, shvatiti sve te vrijednosti koje smo doneli njima, i nakon toga danas mogu reći da cijela grupacija Stellantis, većina tih dilera koristi upravo taj proizvod koji je u to vrijeme definiran, strateški i proizveden. Ukupno, otprilike 30% svih tih digitalnih kupaca, lidova takozvanih, je počelo dolaziti kroz te dilerske stranice koje smo mi osigurali tada. I moram stvarno biti ponosan i sretan, jer nisu bili samo bitni ti lidovi, ti novi kupci upiti, nego je bilo bitno i razumijevanje kupaca. Jer smo mi sve te stranice, mi to zovemo, tagirali, i da bi mogli razumjeti šta se dešava, onda smo to stavljali u opet naš taj bazni model koji bismo analizirali na koji način možemo personalizirati komunikaciju prema kupcima koristeći te digitalne alate koji su se pojavili u to vrijeme. I naš put, naš razvoj je bitno napredovao, tako da smo od tih digitalnih lidova, 500.000 smo završili u par godina na 1 milion, znači uduplali smo količinu protoka tih kupaca prema nama i sa povećanjem samog tih konverzacijskih conversion rate-a, znači prema prodaji. Znači da prodaja se također ukupno
povećala. Što možemo iz ovoga naučiti? Da, evo, konkretan projekt sa dobrim vođenjem može ponovo uroditi plodom. Ljudi vole govoriti i raditi konkretne stvari, vole dobiti konkretne zadatke. Mi smo to ponovo osigurali i jednostavno kroz to vođenje smo uspjeli opet unaprijediti to poslovanje, tako da smo evo na kraju cijele priče bili sretni i ponosni na taj naš novi proizvod.